Velika zainteresiranost za IT uvjetovala je da se u gimnazijama uvede novi smjer. Pored prirodnog i društvenog jezičkog smjera, budući gimnazijalci od naredne školske godine moći će pohađati i IT smjer. Gimnazija prati trendove, to je naš cilj, da našim učenicima ponudimo ono najbolje, da i gradu tako ponudimo ono najbolje. I mi smo ove godine rešili da upišemo jedno specijalizovano odeljenje IT smjera. Naravno, za to smo dobili i potvrdu ministarstva, stupili u pripreme učenika. Pripreme su već u toku. Do sada zainteresirano 55 učenika. Moći će se upisati 20. Direktor kaže da će se upisati samo najbolji. Zavisit će od kvaliteta urađenog prijemnog ispita u Kraljevu, od uspeha učenika u osnovnoj školi i od završnog ispita u osnovnoj školi. IT smjer se razlikuje i po novim predmetima od drugih smjerova. Programiranje, primjena računara, objektno orijentisano programiranje, baze podataka, web dizajn i programske paradigme. Podsjećamo, za novi smjer obezbjeđeni uvjeti. Komisija je izvršila detaljnu kontrolu te utvrdila da Novopazarska gimnazija može uvesti ovaj smjer. Uvjeti su zahtijevali tehničku opremljenost, stručni kadar, kao i broj zainteresiranih učenika. Prijemni ispit za upis na IT smjer polagat će se u Kraljevu 3. juna, dok će se dodatno i u Novom Pazaru polagati prijemni ispit. Rok za popunjavanje obrazaca produžen do 21. maja za roditelje koji žele upisati dijete na ovaj smjer.